Događanja u društvu, događanja u crkvi, priče iz običnog života, problemi i dvojbe, informacije iz zemlje i svijeta. Svakodnevno u programu Radio Postaje Mir Međugorje. Pozdravljamo vas, dragi naši, i ovoga jutra na početku teme jutra. Ostanite s nama u idućim minutama. Znate li što znači riječi sicanje ili bocanje? A kada vam kažem da te dvije riječi označuju staro tradicionalno tetoviranje, vjerujem kako je sada puno jasnije. Siguran sam da ste brojni vi koji ste kod starih žena vidjeli istetovirane ruke koje su urešene križem ili nekim drugim kršćanskim motivom. A odakle je ta vrsta tetoviranja, zašto su to činile žene u BiH, a čućete i muškarci, o tome govorimo u idućim minutama. Povjesničar Čiro Truhelka zapisuje kako je spomenuti običaj tetoviranja karakterističan za katolike u BiH. A mi smo upoznali jednu djevojku koja je svoje slobodno vrijeme podredila istraživanju fenomena tradicionalnog tetoviranja u BiH. Gošće će nam biti Tea Turalija iz Kupresa. Tea je profesorica engleskog i njemačkog jezika, a trenutno radi kao prevoditeljica. Tea kaže: istraživanje i fotografiranje motiva tradicionalnog tetoviranja moj je najdraži hobi. A moja je želja napisati doktorsku dizertaciju o tom fenomenu. No, najveći uspjeh bio bi kada bi sicanje ili tradicionalno tetoviranje bilo jednoga dana upisano na UNESCO-vu listu nematerijalne kulturne baštine čovječanstva. Tea dalje kaže kako je prvi trenutak koju je potaknuo da krene istraživati fenomen tradicionalnog tetoviranja bio jedan slučajan susret sa ženom koja je na ruci imala tetovažu križa. Kada sam shvatila zapravo da je to ta tradicija koju mi imamo jako jedinstvena i da mnogi Hrvati ne znaju za to. A drugi presudni trenutak je bio moje putovanje u Australiju gdje sam se susrela sa domorodcima i sa Polinežanima koji isto imaju jednu jaku tradiciju tetoviranja. Kad sam vidjela kako se oni ponose tom svojom tradicijom, a mi se svoje, mogli bi reći, na jedan način i stidimo ili je zaboravljamo. Onda sam ja rekla, zašto mi ne bi mogli, ako možemo tetovirati neke strane simbole iz tuđih naroda, kineska slova, zašto ne bi mogli tetovirati neki križ ili neki simbol koji su naši pradjedovi, prabake tetovirali tisućama godina. Nakon povratka iz Australije, Tea počinje aktivnije prikupljati fotografije i istraživati priču oko sicanja. Naša sugovornica kaže kako spomenuti fenomen nije dovoljno istražen. Naime, postoje neki radovi 70. godina prošloga stoljeća, te jedan rad koji je star preko 100 godina. Istražujući, kaže, primijetila je da se tetovaže nalaze najčešće na rukama, ali ima i onih koje su rađene na prsima. Tea naglašava kako trenutno u BiH živi posljednja tetovirana generacija koju se može proučavati. Do sada je razgovarala s preko 200 osoba, a oni su joj svjedočili o simbolima, načinima i razlozima tetoviranja. Većinom smo dosta istražili područje rame, jer je to jako jedno tradicionalno područje i oni se ponose svojom tradicijom. Zatim smo išli u Kraljevu Sutjesku, tu u našoj županiji Kupres, čak Livno i Tomislav grad. I ovi ostali ljudi, znači, su iz raznih krajeva i sela iz cijele Bosne i Hercegovine i čak iz Hrvatske, koji smo uspjeli prikupiti i razgovarati s njima, slučajno smo ih sreli, ili tako. Iako je tetoviranje u najvećoj mjeri karakteristično za prostor Bosne i Hercegovine, ono se može još u nekim manjim fragmentima vidjeti na području Imotskog, Zagore, Šibenika i Sinja. Tetoviranje u Bosni i Hercegovini i u Hrvatskoj zastupljeno, znači većinom kroz cijelu Bosnu i Hercegovinu, od Brčkog pa dole do Hercegovine, od Bihaća, znači nema nekog
neki krajevi se više tetoviraju, recimo rama i jajca imaju jako bogate simbole. Ljudi naši koriste za tetoviranje izraz sicanje ili bockanje kože ili bockanje križeva. Smjese, u mom istraživanju tokom ovih godina došli smo do raznih zaključaka i do raznih smjesa. Koristilo se za tetoviranje majčino mlijeko od žene koja ima plave oči ili dijete mora imati plave oči. Zatim ugljen, med, smrekove bobice, čak žumanjak bi se miješao u tu smjesu većinom sa ugljenom. Tetoviranje se obavljalo na razne ceremonije, a na blagdane većinom na blagdan Svetog Josipa. Znači od nekih preko 200 ljudi s kojima sam ja osobno razgovarala, njih možemo reći više od 90% je tetovirano na Svetog Josipa 19.3. Zatim na Veliki petak u Korizmi na određene dane, zatim na čak neki su tetovirani na Svetog Ivu na 24.6. i ostali su u neke dane neodređene, znači kada su djeca išla u planine čuvati ovce, pa su ih roditelji tetovirali prije toga, to bi većinom bilo na proljeće. A što stoji u središtu fenomena tetoviranja? Koje je njegovo značenje i koji su se motivi najčešće tetovirali? Pitali smo našu gošću. Kada sam ja većinom pitala te tetovirane bakice i djedove, oni bi rekli da se zna da smo Hrvati, da se zna da smo katolici, znači pripadnost jednom narodu i pripadnost vjeri katoličkoj, tako da je to bio simbol. Dosta se tetovirao simbol križa, ali ima jako drugih simbola kao što su i sunce, i mjesec, i zvijezde, i grančice, kao grančice na primjer za blagoslov. Što se tiče same te tradicije tetoviranja, u svom istraživanju znači sam došla do toga da je to ilirska tradicija na ovim prostorima. Nije zabilježeno da se drugi narodi tetoviraju, a u BiH nije zabilježeno ni da su to Slaveni donijeli na ova područja, znači da je to pripadalo autohtonom nekom balkanskom stanovništvu. Sada znači dolaskom Turske katolici to uzimaju i masovno se tetoviraju sebe i svoju djecu kako bi se zaštitili od otmice ili kako bi se zaštitili svoje djevojke kada bi provele prvu bračnu noć s begom, što je bio običaj u to vrijeme. Tako da je znači to promijenilo taj svoj smisao i dosta simbola označuje ono što su ljudi viđali u prirodi. Znači oni su tetovirali klasje, zvijezde, mjesec, čak neke životinjske medvjeđe šape ili vučje šape. Dosta je ovo jedna tradicija koja je stara preko 2000 godina, tako da ima tu još dosta za istražiti. Tea Turalija, djevojka koja istražuje fenomen tradicionalnog tetoviranja u BiH, kaže kako se može zaključiti kako su se u posljednjim generacijama najčešće tetovirale žene, ali prije su i muškarci imali tetovaže. Prije je svaki muški bio tetoviran kada su Turci odvodili djecu u janjičarsku vojsku. Znači odvodili su malu djecu u janjičarsku vojsku i zato su tu katolici većinom tetovirali svoje djecu sa križićima ako bi ikada se vratili da znaju, čisto da ih obilježe. I znači to je prije bilo praksa za vrijeme Turske po njihovim pričama i pričama ovih bakica i djedova koje sam istraživala, znači skoro svatko je na sebi imao taj križ, jer ko nije imao tetovažu Turci bi ga uzimali, a ko je imao tetovažu ne bi ga htjeli uzeti u janjičarsku vojsku. Žene su to nastavile znači i 100 godina nakon toga, većinom iz nekih možda ukrasnih razloga. Tradicija sicanja, tetoviranja na našim prostorima živjela je sve do kraja Drugog svjetskog rata, kaže Tea. Djeca su već tada počela ići u školu masovnije nego što su to prije radili dok su još bili pastiri i čuvali ovce. Ja sam mislila da je to već prestalo prije Drugog svjetskog rata, ali međutim u svom istraživanju sam došla do tog podatka da je posljednja žena tradicionalno tetovirana oko 1984. Znači kada sam ja rođena, majka ju je tetovirala križ na ruci u rami. Znači ona je tada imala 15 godina. Znači čak do nekih 80-ih godina ta se tradicija održala u pojedinim selima.
Koliko je to danas zastupljeno? Danas je skoro, na primjer u Rami, u Jajcu ili u nekim drugim područjima, većinom svaka starija žena od nekih 70-60 godina ima tetovaže na sebi, čak i muški imaju, ne možemo reći samo da se žene tetoviraju, nego i muškarci. Ali što se tiče mladih ljudi, znači ima dosta mladih ljudi koji ponovo vraćaju te simbole i tetoviraju ih u modernim tattoo shopovima na moderan način, ali su simboli znači naši. Upoznat ćemo sada jednog fratra koji je na sebi odlučio sačuvati tradiciju i tetovirati križ. On se zove Framio Schumann. Framio ističe kako se odlučio tetovirati jer se može identificirati sa simbolom koji je dio tradicije, kulture, vjere i jednoga naroda. Zanimljivo je da simbol tetoviranoga križa potječe iz 1896. godine, a karakterističan je za selo Pokrajčići. Kako izgleda taj motiv križa, pitali smo Framiju. Jedan motiv koji mi se svidio, a kasnije se pokazao da je iz mog zavičaja. Kružni sa cvjetnim pregradama, ogradama, u sredini je križ i općenito sva tri polja su ukrašena s mnogo križeva. Istetovirao sam se na desnom ramenu. Što inače mislite ovako o ovim tetovažama, znači koje su dio nekakve tradicije, povijesti, simbol jednog naroda? Evo, te je rekla da se nekako u zadnje vrijeme nastoji to proširiti i da se ljudi znaju da je bilo toga i da evo neki od njih čak i žele upravo istetovirati te stare nacionalne simbole. Ja sam u biti kao i ljudi mog kulturnog okružja protivnik tetoviranja, kako sam i odgojen, ali smatrao sam da je ovo nešto drugo, da je ovo dio našeg običaja, naše kulture i napokon htio sam dati svoj doprinos obnovite jedne 2000-godišnje tradicije koja čini se sa ovim naraštajem iščezala. Kako su reagirali ljudi oko vas kada ste istetovirali? Je li bilo nekakvih čudnih reakcija, budući da ste i Franjevac? Pa bilo je čudnih reakcija kada se kaže tetoviranje, ali kada se objasni pozadina, mislim da su razumjeli, sa znatiželjom promatrali i u obitelji mislim da su to radosno prihvatili. Za nje što sam pokazao jest mojoj mami i tetki koje su se sjetile tih ornamenata koje su vidjele na rukama svoje majke, dakle moje bake. Bilo im je drago, čini mi se. Na kraju našega razgovora Tea Turalija kaže kako će i dalje predano raditi i istraživati, jer je cilj zaštititi spomenuti običaj. Meni je cilj otići u svako selo, zapisati svaku priču i svaki simbol, zato što je to jedinstven simbol za svako područje. Nadalje sa svojim sakupljenim materijalom želim pridonijeti tome da se ovo zaštiti čak na državnoj razini, čak kao dio UNESCO-ve nematerijalne baštine. To bi mi bio neki najveći cilj. Isto tako želim napisati knjigu o svojim istraživanjima, jer mislim da sam ja jedina u BiH koja je išla na terene direktno u sela i razgovarala s tim ljudima kako su tetovirani. I nakon toga, naravno, ako stignem sve to, želim napraviti jedan doktorski rad na tu temu. Pošto imam već dosta sakupljenih materijala, sad to samo treba sjesti. Oblikovati, da. Moje Facebook stranice, znači ja sam prva ta svoja istraživanja, prve priče sam počela objavljivati na Facebook stranicama u grupama koje se zovu tradicionalno tetoviranje Hrvata. Druga grupa je Traditional Croatian Tattoo na engleski, zbog dosta naših ljudi koji žive u inozemstvu. I treća je isto tako Traditional Tattoo in Europe. Imam sve ukupno preko 3000 članova i uvijek molim ljude da mi pošalju, da uslikaju svoju baku ili djeda i da mi pošalju tu priču i sliku. Jer mi dosta ljudi danas koji su imali tetovirane bake i djedove kažu žao mi je što ih tada nisam uslikao, sad nemam fotografiju, nemam priču, jel mi možeš ti, Tea, pronaći simbol iz mog sela, ja bi ga rado tetovirao. Tako da ovom prilikom pozivam sve one koji nekoga poznaju koji ima tu staru tetovažu da mi pošalju sliku, da se uključe u grupu i da na taj način jednim klikom ili jednom fotografijom pomognu očuvanju ove naše baštine.
Čuli ste Teu, a mi ćemo vam kazati broj mobitela na koji se možete javiti i poslati sliku ili kratku priču o motivu koji ima netko vaš bližnji, a taj motiv će postati potom dio povijesti i bogate tradicije za buduće naraštaje. Broj mobitela je 063 998 410. Ponovit ću još jednom, dakle broj mobitela je 063 998 410, a Teu možete potražiti i na Facebooku. Bila je to priča o tradiciji, ali i jednoj djevojci koja želi sačuvati tu tradiciju za buduće naraštaje. Hvale vrijedno. Ostanite uz program našeg radija i u nastavku ovoga jutra, 8 sati i 29 minuta. U nastavku u 8:45 emisija Govorimo hrvatski. Zadrži